Ako imate mrave u svom domu, vrtu ili dvorištu, imamo rješenje za vas. U ovom kratkom videu pokazat ću vam jednostavan i efikasan savjet koji će otjerati mrave i zauvijek vas riješiti ovih nepozvanih gostiju. Nikada nije bilo lakše bez otrova ili zamki, a trebat će vam samo jedan minut da napravite ovo rješenje i funkcionisat će i u kući i u vrtu. Potrebna vam je kora krastavca. Jedna kašika taloga od crne kafe. Jedna kašika kukuruznog brašna. Jedna kašika cimeta. Pola kašike crnog mljevenog bibera. Pomiješajte sve ove sastojke, stavite u blender i sameljite kako biste dobili lijep prah. Pospite po mjestima gdje ste primijetili da se mravi kreću. U vaš vrt, oko biljaka, u ćoškove po kuhinji ili na mjestima gdje ste primijetili da mravi ulaze u vaš dom. Dragi prijatelji, pošaljite ovaj video i vašim prijateljima na društvenim mrežama, a pogledajte i ovaj video koji vam predlažem. Hvala vam puno na gledanju.